Mi idemo samo nekoliko kilometara, rekao bih istočnije, dakle od Benkovca prema Šibeniku, naići ćete na mjesto Stankovce. Nekad su se oni nazivali selo, a to vam je najduže selo rastegnuto uz cestu s jedne i s druge strane. No, Stankovci su posljednjih godina poznati po projektu Zračna luka. Nažalost, taj projekt čeka već godinama realizaciju. Pa pogledajmo žulj. Evo ima jedno pitanje. Koju poruku šalje Vlada Republike Hrvatske, resorna ministarstva, ako se dešavaju investicije u općini Stankovci, u kojima ona u pola postupka investiranja mijenja uvjete istoga? Pa me zanima koja je poruka ako se ukida poticaj na obnovljive izvore energije i ako se ne izdaje lokacijska dozvola u valjanom roku, a pošto su zadovoljeni svi uvjeti od investitora, to znači da je lani za aerodrom Stankovci u srpnju 2012. podnesen zahtjev, a još do sada nije izdana lokacijska dozvola. Rekao bih jedno vruće pitanje koje izlazi iz okvira i Benkovca, posebno Stankovaca, pa čak i Zadarske županije. Pozdravljam gospodina Željka Baradića, načelnika općine Stankovci. Evo, imamo jednu paradoksalnu situaciju. Imamo Hrvatsku državu koja vapi za stranim investicijama, posebno za investicijama koje su blizu 20 milijuna kuna. Čini mi se da je ova puno veća. To se jednostavno ne može realizirati. Pa načelniče, gdje je zapelo? Što su problemi koji se evo već vuku u godinama? Evo, pozdravam vama i svim gledateljima Hrvatske televizije. Najprije zahvaljujem investitoru tvrtke Aerodrom Stankovci što je upravo Stankovce odabrao za realizaciju svoje poslovne investicije uz sve poteškoće na koje nailazimo. Naime, investicija je negdje vrijedna oko 200 milijuna eura. Kad bude završena, planira se zaposliti oko 700 radnih mjesta. To je jedan mukotrpan postupak ministarstva, nadležna ministarstva, ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja izdaju svu potrebnu dokumentaciju. I evo, prošlo je više godina dok smo evo napokon prikupili svih tih nekih desetak dozvola koje su bile potrebne. Trenutno je projekt došao na Agenciju za konkurentnost i investicije, na njihovu radnu skupinu. I očekujemo da damo sad na tom jednom užem krugu da se nešto konkretno i što brže i što kvalitetnije odradi. Ali teško se oteti dojmu da je naša administracija, ma kako se ona zvala, bila ona u ovoj aktualnoj vlasti ili u onoj prethodnoj, uistinu troma i da nema sluha za ovakvu investiciju. Mislim da će naši gledatelji vidjeti kako izgleda ta zračna, odnosno gledaju kako bi trebalo izgledati ta zračna luka. Recite mi, za što ste sve vadili dozvole? Čini mi se da je to trajalo zapravo godinama i da je to bio najmukotrpniji posao i da je to zapravo iziskivalo i najviše novca, a možda je to moglo biti sve kraće. Pa jeste, najprije moram kazati da mi nismo za to da se radi bilo kakvo nasilje u prostoru. Prostorno-planska dokumentacija, projekti, prostorni planovi općina se moraju poštivati. No međutim, ako u projektu piše da aerodrom Stankovci nije namijenjen za noćno letenje, onda ne vidim nikakvog razloga da se 6 mjeseci i više izgubi na nekoj studiji koja se zove studija za šišmiše. Ako svi znamo da šišmiši lete po noći, aerodrom nije namijenjen za noćno letenje. Evo, to je jedan paradoks i to ne možete preskočiti. Jednostavno, na tome se inzistira. Ako nemate toga papira, vi ne možete dobiti dozvolu. Evo, to je samo jedan od segmenata koji je po meni apsurdan. I on kuči. Imate takvi drugi, pa ima ševe, pa neke posebne ptice, pa utjecaj na Park prirode Vransko jezero, pa utjecaj na sve živo i mrtvo. I vi izgubite 2-3 godine, investitor već dolazi do ludila, a Hrvatska vapi za investicijama, novim radnim mjestima. Evo, ne morate mi odgovoriti, odgovorite mi samo sa da i ne na sljedeće pitanje. Dakle, bili ste kod jednoga, neću reći ministra, ali čovjeka koji je odlučivao o sudbini zračne luke, neću reći ni kojoj vlasti pripadao. Je li točno da vam je rekao, načelniče, jeste li mogli doći sa pametnijim projektom od ovog? Jeste, i nakon 35 sekundi me poslao vanka iz ureda i ja sam od šoka jedva sam pogodio put izići iz Zagreba, to jest iz Vlade Republike Hrvatske.
Dobro, sad o nekakvim gabaritima. Ova uzletno-sletna staza 1400 metara, duljina, širina 30 metara, ima prostor za rulanje, ima kazino, ima hotel, ima čak dom za umirovljenike, ima shopping i poslovnu zonu, ima takozvani suhi vez za cesne. Dakle, sve predispozicije da zapravo Hrvatska upotpuni svoju turističku ponudu, a da ne kažemo što bi to značilo za ovaj kraj. Pa da, to je plan investitora. I ko smo mi sad da ulazimo u njegove planove? On to tako vidi, on je tako zacrtao, tako se rade projektno-planska dokumentacija. Ovo nije projekat za općinu Stankovci, to je važno naglasiti. Nama je drago da je on na prostoru općine Stankovci, da ćemo mi generalno imati najviše korist od njega. Međutim, ovo je projekt i za Zadarsku i za Šibensku županiju. I to je, planira se da tu dolaze ljudi koji dubljeg džepa, koji će imati svoje privatne zrakoplove, da se tu obavlja i servis tih zrakoplova malih, s kojim oni imaju problema po Europi, i ti zrakoplovi u vrijeme kad ne budu letenja, zimskom periodu, da mogu tu biti u hangarima, da se mogu servisirati i sve ostalo. A uz to idu i svi ovi centri, sve ono, znači da sve za tu bogatu klijentelu bude na jednom mjestu. Da. Ali idemo mi na jedan drugi apsurd, a nadamo se da je netko iz Vlade, ako ne sad gleda, onda barem večeras u reprizi na četvrtom programu oko 11 sati. Imamo poslovnu zonu u Stankovcima, imamo odluku o ulaganju u alternativnu energiju, dakle gradnja pogona za fotonaponske ćelije, i vi ste naravno, kada je vlada donijela tu odluku da ćete se poticati, primili posla, opet sve pripremili papire, privukli investitore, i što se sad dogodilo? Sad se dogodilo, evo, na prošli četvrtak je vlada Republike Hrvatske donijela odluku da ukida sve poticaje za obnovljive izvore energije, za vjetar i za sunce. Isto ono što su donijeli prije godinu dana. 17.2.2012. ministar Vrdoljak je poslao svim općinama, gradovima i županijama da hitno pristupe izmjenama i dopunama važeće prostorno-planske dokumentacije kako za gradnju solarnih elektrana, jer je veliki interes za to. Temeljem toga veliki broj gradova, pa je grad Benkovac, ne znam, općina Sukošan, Pag i tako dalje, ali općina Stankovci je već prije toga, mi smo negdje 2009. kad je počela se osjećati gospodarska kriza, kad smo vidjeli da nema interesa za gradnju poslovnih objekata, mi smo krenuli u pripremu terena za alternativne izvore energije. Dobro, i što ćete sad reći investitorima? Ma mislim da je vlada rekla sve. Vlada je poslala vrlo lošu poruku investitorima. Ljudi rade 2-3 godine, kad su počeli raditi, onda je poticajna cijena bila nečega 2,14, pa su smanjili na 1,10, danas toga više nema. To je jedna vrlo loša poruka, i evo, apelira na vladu Republike Hrvatske da još jednom razmotri, da još jednom pogleda to, jer ako se isplati Njemcima ulagati, ako se isplati Španjolcima, Talijanima, svima onima koji imaju puno manje sunčani sati nego što ima, ne Hrvatska, nego reću konkretnije Dalmacija, zašto se to ne isplati nama? Mislim da je ovo jedna loša odluka i da je treba čim prije izmijeniti. Poslata je loša poruka investitorima. Uložili su puno novca i sad kad je došao trenutak realizacije, oni su sad, oni ne mogu, jednostavno, ta investicija se ne može realizirati bez potpore. Ja nakon ovog kratkog razgovora s vama mogu samo jedan zaključak donijeti. Mi imamo i previše stranih investitora, investicija, s obzirom kako se odnosimo prema njima. Ma što mi slušali, gledali, i koliko se ufali i nadali da će netko doći, jer bojim se da malo činimo upravo na privlačenju investicija. Recite mi, u vašoj poslovnoj zoni, koja je 2009. dobila i nagradu za jednu od najperspektivnijih zona, koliko imate otvorenih radnih mjesta? Evo, mogu sa ponosom reći da je prije 10 dana završio javni natječaj u kojem je jedna tvrtka tražila 200 novih radnika. Ja mislim da u zadnjih 15 godina u Republici Hrvatskoj nije bio javni natječaj za 200 radnih mjesta. Tu se javilo 400 ljudi za 200 radnih mjesta. Sad ima negdje oko 300, 320, 30. 2009. kad smo dobili nagradu za najbolju zonu, bilo je 450, pa su neke tvrtke došle u probleme, otpustile radnike i tako dalje. No, međutim, vidimo da je to bio dobar posao, da je to bilo dobro smo planirali, i ako se samo malo popravi situacija, opet će biti veći broj radnih mjesta uz ovaj aerodrom. Ja se ne bojim za budućnost općine Stankovci, otvaranje novih radnih mjesta i za ljude iz Zadarske i Šibenske županije. Evo, za razliku, s tim ćemo kratko završiti, za razliku od vaše kolege Kutije, gradonačelnika Benkovca, vi jako dobro surađujete sa šibenskim HEP-om pa i šibenskim vodovodom. Pa evo, ovom prigodom zahvaljujem i čestitam HEP-u Šibenik, koji sam pohvalio i na razno raznim sastancima.
Oni, što se tiče dovođenja u poslovnu zonu komunalne infrastrukture, u ovom slučaju energetike, oni kažu vi samo napravite projektnu dokumentaciju, dajte nama, sve ostalo je naša briga. I to je ispravno, jer oni ne mogu izgubiti. Samo jedna tvrtka za priključak je platila 1 000 000 kuna. A di su sve druge 5, 10, 20 tvrtki? Znači, HEP ne može izgubiti, samo treba provoditi zakon. A zakon je jasno kazao da HEP treba dovesti struju u poslovnu zonu za gospodarske kapacitete. Načelniče, hvala na ovom iscrpnom razgovoru. Hvala i vama. Hvala. A mi idemo...